Kluba zastupnika Mosta prijavljena je poštovana zastupnica Marija Selak Raspudić. Pravo na pristup informacijama. Što je to? Što je pravo na pristup informacijama? Ovo pitam kao osoba koja ima Ustavom zagarantirano pravo na pristup informacijama kroz sustav zastupničkog pitanja. I u roku od 30 dana bi mi navodno državni dužnosnici morali odgovoriti na moje pitanje. A to pitanje naravno nije tek moje, niti treba biti moje, nego su to pitanja koja postavljaju građani svojim legitimnim predstavnicima očekujući da ćemo mi na njih dobiti direktan odgovor. Za Boga, pa to piše u Ustavu. U praksi naravno ništa od navedenog. Tako recimo ja imam pitanje od 25. siječnja 2022. godine, a nije jedino kojem je proteklo više od godinu dana, upućeno Andreju Plenkoviću, čiji ga sadržaj žulja pa mi nikada na njega nije odgovorio. Ima ona jedna, pa ajmo reći basna iz našeg djetinjstva, o jednoj životinji koja je dva slova pročitala, tri lista progutala. I ona bi se mogla primijeniti na iščitavanje zakona i Ustava Hrvatske demokratske zajednice. Jer čini se kada govorimo o pravu na pristup informacijama da su oni više listova zakona progutali nego što su slova pročitali i primijenili. Zašto ovo ističem? Ako mi kao legitimni predstavnici građana ne možemo doći kroz Ustavom zagarantirano pravo do odgovora, kako da itko očekuje da isto uspije običnim građanima? Kada govorimo o pravu na pristup informacijama, imamo više razina problema. Jedan je ovaj s kojim se mi suočavamo u Saboru, gdje ne uspijevamo biti predstavnici građana i što je razlog da sam u konstruktivnom duhu predložila izmjene Poslovnika gdje bismo, ukoliko državni dužnosnik u roku 30 dana ne odgovori na pitanje zastupnika, morao doći kao na aktualnom satu ovdje u Hrvatski sabor gdje bi mu se to pitanje opet postavilo i morao dati odgovor na njega. Međutim, naravno, HDZ ne želi da dođe do takvih izmjena Poslovnika. Imamo i drugi problem, razinu novinara. Nismo mi zastupnici jedini kojima se ne odgovara, tu su i novinari. Kao što i sam povjerenik za informiranje ističe, u dijelu osiguranja veće dostupnosti informacija za novinare kao i uređivanja pitanja poslovne i profesionalne tajne te povjerljivih podataka, potrebno je harmonizirati primjene propisa, dakle i Zakon o medijima i Zakon o pravu na pristup informacijama da bi se to pravo moglo realizirati u praksi. Ne možemo mi zastupnici do informacija, ne mogu novinari do informacijama, štoviše mijenjat će se i kazneni zakoni da bi što teže bilo doći do tih istih informacijama, da bi se moglo procesuirati one koji odaju informacije novinarima, a sve s ciljem održavanja statusa quo u Republici Hrvatskoj. Jer kada govorimo o jednom od najvećih problema, što je istaknuo i sam povjerenik za informiranje, u sustavu pokušaja dolaženja do informacija, on se upravo nalazi u tome da tijela javne vlasti u više od 50%, gotovo 60%, 57% slučajeva taje podatke. Pa kažu to vam je zaštita osobnih podataka, pa to vam je nešto klasificirano, pa to vam je poslovna tajna, a sve s ciljem ne da se prikrije ta informacija, nego da se prikrije činjenica da tijela javne vlasti ne postupaju po zakonu. Jer što biste vi inače skrivali? Pa skrivate neki oblik korupcije. Je li to kroz putne naloge, je li to kroz plaće, je li to kroz angažiranje onoga koga ne biste trebali, ali sigurno je da nemate što skrivati, ne biste ni tu informaciju tajili. Kako doći do te informacije? E onda dolazimo do kafkijanskog procesa. Pa imate povjerenika za informiranje, pa ni njemu se ne odgovara, pa onda on ide hrvatskim sudovima, pa su hrvatski sudovi preopterećeni, pa imaju veliku količinu predmeta gdje se međusobno tijela javne vlasti tuže i tome slično. Dakle, postajemo i ostajemo i mi u Saboru i oni na sudu i tijela javne vlasti sami sebi svrha. A komunikacija s građanima, veza s građanima je do kraja prerezana. Otud loše ocjene našeg rada, otud nemogućnost kvalitetnog novinarstva i sve ostalo, posljedično nepovjerenje građana u demokratske procese i svrhu sudjelovanja u njima, otud izlazak tek onih koji su pod stranačkom stegom i otud HDZ vazda na vlasti.
a sve te stvari jednu po jednu treba mijenjati i kroz zakone i kroz njihovu primjenu u praksi. Pročitajte ona tri lista, a ne samo dva slova, kolege iz HDZ-a. Nadalje, reći ću i nešto konkretno o nekim sustavima što sam ovdje postavila u pitanju i prijedlozima koje smo već podnosili i nastavljamo podnašati kada se govori o pravu na pristup informacija, a koji nisu poznati hrvatskoj javnosti. To je problem tajnih podataka koji su klasificirani sukladno Zakonu o tajnosti podataka. Naime, jednom što je nešto bilo tajno ne znači da je zauvijek tajno i da mora ostati tajno. Samo se kod nas svi prave da se podaci ne moraju ponovo provjeriti i deklasificirati, jednako kao što je apsurdno uopće tko je onaj koji smije deklasificirati. I zbog toga nešto što jednom tajno ostaje vječno tajno, odnosno to se može zloupotrebljavati kao argument u korist toga da se onemogući pravo na pristup informacijama. Hrvatska je zemlja koja nažalost i dalje njeguje kulturu tajnosti. Problem nije samo u Zakonu o pravu na pristup informacijama, nego i u drugim zakonima poput Zakona o tajnosti podataka, pa i Zakona o medijima. Mi nismo harmonizirali naše propise. A zašto i bismo kada ih mijenjamo svakih 5 minuta? Jer nismo u stanju jednom napraviti kvalitetan zakon ili ne želimo. I kad kažem mi, ne mislim pritom na sve zastupnike u ovom saboru, nego vladajuću većinu koja ne prihvaća amandmane i izglasava zakone u ovom obliku. Pa u toku jednog saziva smijenimo sve propise. I u toku idućeg saziva ponovo to činimo. Kada su u pitanju takozvani klasificirani podaci, to jest podaci koji su označeni nekom od oznaka tajnosti i njihova dostupnost, tu smo još na razini male totalitarne provincije. Naime, kod nas rokovi za klasifikaciju podataka postoje samo na papiru. Premda je svako tijelo koje označi neki podatak tajnim trebalo provoditi redovitu, periodičnu evaluaciju. Postoji li i dalje potreba za oznakom tajnosti, to skoro nitko ne čini. I onda, umjesto da protekom zakonskih rokova oznake tajnosti prestanu važiti, one nastavljaju postojati u vječnost. Za razliku od nas, moderne demokracije imaju drugačija pravila. Kod njih postoje strogi rokovi za tajnost podataka i ako se ne provode evaluacija tajnosti, svi tajni dokumenti postaju javni kad zakonski rokovi proteknu. Zato, na primjer, često u medijima čitamo kako su SAD objavile neke tajne dokumente za koje su istekle rokovi tajnosti. Čak i Vatikan periodično objavljuje takve dokumente iz svojih arhiva. U tom smislu, Zakon o pravu na pristup informacijama je pogrešan ili promašen s aspekta postupanja s tajnim podacima. U zakonu postoje odredbe o davanju tajnih podataka po kojima se za davanje tajnih podataka uvijek mora tražiti mišljenje Ureda Vijeća za nacionalnu sigurnost. Bez obzira na to kakav je stav vlasnika tajnog podatka koji ga je činio tajnim. Dakle, nije cilj ovakvih zakonskih odredbi da se razmotri mogućnost davanja tajnih podataka korisnicima, nego je cilj da tajne službe, i sad dolazimo do problema, dobiju informaciju tko je tražitelj tajnih podataka. To je valjda jedina informacija koja nas sve ovdje zanima. I zar nam to ne govori dovoljno o mjestu u kojem živimo? Nećete doći do informacije koja je sada neopravdano proglašena tajnom, o tome neće odlučivati vlasnik informacije, nego jedan ured koji uopće nije upoznat sa samim predmetom, ali znaće ti koji trebaju znati tko je taj koga te informacije zanimaju. Na koja nas to točno vremena sve zajedno podsjeća? Drugi problem o kojem također vrijedi razgovarati je problem proaktivne objave informacija, posebno oni koji se vode u elektroničkim evidencijama. Dakle, ta elektronizacija nas je trebala zapravo unaprijediti, a pitanje što nam je donijelo u smislu prava na pristup informacijama, jer službene evidencije koje države tijela vode u elektroničkom obliku kada se traže podaci iz takvih evidencija, tijela odbijaju pod izlikom da nemaju podatak u materijaliziranom obliku, tj. Da ga nemaju na papiru. Dakle, zaključno postavit ću još jednom prvo pitanje. Što je to pravo na pristup informacijama? Ako ga ne možemo ostvariti mi koji ga imamo Ustavom zagarantiranim, kako da očekujemo da ga ostvare građani Republike Hrvatske? I koja je to zemlja u kojoj mi živimo kada se prate oni koji traže informacije koje su obavijene velom tajni umjesto da informacije koje trebaju služiti javnosti prestanu biti tajne? I za nas, a i za novinare
kojima treba omogućiti lakšu dostupnost tih istih informacija. Jer dok god živimo u takvoj državi i sam sustav povjerenika koji bi nam trebao olakšati pristup tim informacijama ne može ispuniti svoju svrhu.